evanđelje nas vodi u nutrinu kafarnaumske sinagoge to je mjesto okupljanja molitve slušanja božji riječi sve do danas božji narod okuplja se kao živa crkva da bude sa svojim gospodinom evanđelje po mateju izravno napominje da je isus ostavio nazaret i doselio se u kafarnaum Zacijelo ga stoga od početka zovu Nazarećaninom, jer je kao došljak primljen među njih. U dan gospodnji, u sveti, blagoslovljeni dan Božjega počinka, rabi Isus poučava, a njegovo silno djelo poslužit će kao dokaz, dio je njegova naučavanja. Okupljeni potvrđuju, uočavaju kako je nov i snažan Isusov nauk, Isus budi ponajprije zanos i zatim za prepaštenje. U davnini, na svetoj gori Sinaju, sva je zajednica doživjela prodornost i veličanstvo Božijega govora. Zato su tražili da više ne slušaju izravno taj glas i ne gledaju silni oganj iz straha za vlastiti život. Sada Isus u sinagogi daje pravo i puno značenje savezu s Bogom ispunja se što je drevni izbavitelj i zakonodavac Mojsije u oproštajnom govoru na dan svoje smrti prorokovao. Što više, ispunja se ono što je sam Bog najavio na Sinaju kod sklapanja Saveza. Jednoga od braće Galilejaca otac podiže da bude novi Mojsije, sina svojega jedinorođenoga. Njega treba slušati, licem u lice u razgovoru je s ocem, potpuno mu je privržen. Isus u sinagogi u Kafarnaumu pokazuje tko je prorok, toliko blizak, povezan i otvoren s Bogom, da mu Bog može u usta staviti i nahraniti ga svojim riječima – samo će te riječi on izricati. Život mu je u tome da isključivo u Božje ime govori. Jedino ono što otac zapovijedi, to će nam reći. Isus potvrđuje da je prorok prije svega posrednik saveza s Bogom. Božje riječi donosi nama, naše riječi nosi Bogu. Gospodin živo objavljuje u sinagogi kako časni Božji zakon ne govori samo o vidljivom svijetu koji mjerimo centimetrom, gramom i sekundom, ali Isus evo odmah na početku svojega djelovanja pokazuje da zakon dopire do one dublje, ključne, duhovne razine. Duh oživljuje, reći će poslije. Ako je duh nečist, onda izaziva zbrku, izokreće, opsijeda i sputava, Isusovo poučavanje tako je snažno da odmah i to na svetom mjestu istupa nečisti duh, ne ostaje prikriven u potaji. Obuzeo je čovjeka, buči, zarobio je čovjekov ja, pa on govori najprije u množini, je li to on ili je zloduh ili obojca, razdijeljen u sebi nije više svoj. Ima on oštru spoznaju, zna Isusa po imenu i odakle je, zna da je Božiji, da je sav svet, ali ništa mu ne vrijedi oholo pozivanje na vlastito znanje. Može li nam oslobođena duša evanđelskog sretnika pomoći da bolje pojmimo privrženost gospodinu, povezanost s Bogom o kojoj apostol piše? Ovaj čovjek iz iskustva zna kako je duh bitan i više se neće površno svijetu posvećivati. Riječi Pavla Apostola aktualne su na poseban način. Mnogo je danas neoženjenih i neudatih, nisu našli ili su napustili svoju ljubav, ali ne zato što bi ugađali Bogu, nego sami sebi i tako trpe. Duh zavojevač zarobljava nas u našu sebičnost i nečistoću čisto srce koje je gospodin izbavio iz ralja zloduha po naravi se brine za gospodnje kako da ugodi gospodinu spasitelju svome iz je privrženosti gospodinu iz božije svetosti koja prožima i tijelo i duh prelijeva se onda bujica ljubavi prema bližnjemu tako ću pronaći ljubav svojega života. Tako ću Kristovom ljubavlju cijeloga života voljeti svoju ženu, svojega muža. Takvu ljubav smetnje više ne zaustavljaju i ne prekidaju. Takva ljubav sjaji kao primjer koji privlači. Nečisti duh koji opsijeda i viče iz ljudske nutrine, trese čovjekom i zaglušuje strahovitim vriskom, duh je koji iskrivljuje pogled i izokreće istinu krista optužuje da donosi propast i da mu je nakana uništavati otac laži ima istu metodu od početka lažno se postavlja kao autoritet želi krista ispitivati i pozivati na red stavlja ga u pitanje Snaga gospodinova poučavanja, na koje se kratak evanđelski izvještaj vraća četiri puta, najbolje se vidi u odriješitoj zapovjedi, koju je nečisti duh primoran poslušati. Isus nastupa s vlašću, utišava bukača, izgoni ga, oslobađa ljudsku dušu u čiju se nutrinu zloduh uvukao, zaposjeo ju je, Isus naređuje šutnju, jer sav očev ne nameće i ne ističe sama sebe. Zdvojan krik nečistoga duha otkriva dubinsku krizu u kojoj je držao čovjeka. Muka je to koju će sam gospodin na križu očutjeti kad jednakim snažnim glasom bude zazivao Bože moj. Već sada nadjeluje ona snaga koju će nam gospodin po svojoj muci i svojemu uskrsnuću darovati. Koja utjeha i blaženo ozdravljenje, nova sveta bezbrižnost nastaju u ovom čovjeku? Razumijemo da se ne samo odmah o tome u Galileji govori posvuda uokolo, nego i danas među nama.